Predsjedniče, kao što vam je poznato, već 10 dana traju snažni vojni napadi na zaštićenu zonu Bihać. Najveći dio ovih napada dolazi iz pravca Hrvatske, poglavito iz UMPA, s područja vaše zemlje. Također postoje pouzdane informacije da je u UMPA zonama u tijeku gomilanje novih snaga koje se spremaju da iz više pravaca oduzmu neposredne napade na Bihać i Veliku Kladušu. Prije 3 dana regija je bila napadnuta iz zraka. Zrakoplovi su doletjeli s aerodroma Udbine, dakle opet s područja Hrvatske. Iako su nam poznate specifične okolnosti pod kojima se teritorij Hrvatske koristi za pripreme i izvršenje napada na teritorij Bosne i Hercegovine, tražimo da u duhu odredaba međunarodnog prava bez odgađanja poduzmete sve potrebne mjere da se spriječe napadi na Bosnu i Hercegovinu s teritorija vaše zemlje. Očekujemo da ove mjere poduzmete i u duhu odredbe članka 8 o vojnoj suradnji u graničnim područjima između dviju zemalja iz našeg sporazuma o prijateljstvu i suradnji od 21. srpnja 1992. i dodatka ovom sporazumu od 13. rujna 1992. U očekivanju vaše hitne akcije molim vas da primite izraze mog osobitog poštovanja. Alija Izetbegović. Der Spiegel u broju koji izlazi u ponedjeljak tvrdi kako je unatoč 31-mjesečnom provođenju embarga na isporuku oružja samo u rujnu ove godine Rusija bosanskim Srbima dopremila 4000 vagona modernog oružja i streljiva. Na samom terenu u Bosni i Hercegovini najjače se borbe i dalje vode na području Bihaća. Bosanski Srbi u jakoj kontraofenzivi s juga i smjera Bosanske Krupe nastoje vratiti područja koje su izgubili u posljednje 2 tjedna. Na granici s Hrvatskom nastavlja se gomilanje vojnih snaga Milana Martića i Fikreta Abdića. Vođama bosanskih Srba rekli smo kako ćemo poduzeti sve što je u našoj moći da bi se zaštitila sigurnosna zona Bihać, to jest grad Bihać i njegova okolica. Istaknuli smo kako će se poduzeti oštre mjere budu li civili na tom području ugroženi. Alarmantnu situaciju u Bihaćkoj regiji, koja prijeti razbuktavanjem velikog globalnog sukoba, potvrđuje i priopćenje 5. korpusa armije Bosne i Hercegovine, a koje večeras prenosi ambasada Republike Bosne i Hercegovine u Zagrebu. Prema Bihaću je krenula ofenziva u kojoj su 2 udara pokrenuta s okupiranog područja Hrvatske, a u 2 udara s druge strane sudjeluju postrojbe bosanskih Srba pojačane, tvrdi se, sa 7000 ljudi iz takozvane Jugoslavije, među njima i nekoliko stotina ruskih dobrovoljaca. Jedino večerašnje javljanje iz samog Bihaća putem radioamatera prenosi televizija Slovenije. Zbog dramatičnih prilika na području Bihaća, NATO savezi UNPROFOR namjeravaju silom probiti srpsku blokadu cesta kako bi mogli pomoći stanovništvu. Čelništvu bosanskih Srba zaprijetili smo da ćemo učiniti sve kako bismo zaštitili zaštićeno područje Bihaća, sam grad i njegovu okolicu. Jasno smo im dali na znanje da mogu očekivati vojnu intervenciju budu li ugroženi civili na tom zaštićenom području. Alija Izetbegović zatražio je hitnu raspravu Vijeća sigurnosti o stanju u Bihaćkom području. I dalje glavni napadi dolaze iz UMPA zona sa područja takozvane Srpske krajine, odatle se artiljerijom, tenkovima, minobacačima i protivavijonskim topovima uništavaju sela i naselja uz granicu sa Hrvatskom. Bosanski premijer Silajđić i ministar obrane Bosanske federacije Prljić zamolili su za pomoć Hrvate. Napredovanje srpskih vojnika u sjevernoj Bosni. Nakon gubitka teritorija u posljednja 2 tjedna, njihove su se snage očito ponovno organizirale. Na Bihaćkom su području Srbije vratili jedno selo koje su okupirali muslimani. Više od 8 razrušenih kuća, tragovi su žestokih borba. Cilj je srpske ofenzive, muslimanska enklava Bihać. Bosanska vlada kaže kako je UN-ova sigurnosna zona pod stalnom paljbom srpske artiljerije. U posljednja se 2 tjedna govorilo o preokretu u korist snaga bosanske vlade, a sada napreduju Srbi. The Nations Security Council is scheduled to meet at this hour to discuss the deteriorating situation in the Bosnian town of Bihać. The northwestern Muslim enclave has been the scene of some fierce fighting in recent weeks. Bihać has been under attack by Bosnian Serb forces on one side and Krajina Serbs on the other. The Bosnian government has appealed to the United Nations for protection because Bihać is a designated safe zone. UN officials say the advance of Serb forces has slowed, but it may only be a temporary lull in the fighting. U 17 sati po našem vremenu u Njujorku se sastalo Vijeće sigurnosti Ujedinjenih naroda. Raspravlja se o teškom položaju u Bihaćkoj enklavi gdje živi 180.000 ljudi. Izvanredna sjednica Vijeća sigurnosti sazvana je na zahtjev Zagreba i Sarajeva. Poznavatelji prilika pritom upozoravaju kako bi premještanje srpskih jedinica s hrvatskog teritorija u okolicu Bihaća hrvatska vojska mogla iskoristiti za napad na Knin. O zasjedanju Vijeća sigurnosti iz Njujorka Uroš Lipušček.
Vijeće sigurnosti sastalo se danas na zahtjev vlada Bosne i Hercegovine i Hrvatske na izvanrednoj sjednici. Predsjedateljica Vijeća sigurnosti Madeleine Albright prije sjednice, koja je još uvijek u tijeku, izjavila je kako će Vijeće sigurnosti proučiti najnovije stanje u bihaćkom području. Veleposlanik Bosne i Hercegovine pri UN-u, Muhamed Šačirbej, zatražio od Vijeća sigurnosti da naredi vodstvu UNPROFOR-a da za obranu Bihaća, koje je Vijeće sigurnosti proglasilo takozvanim sigurnosnim područjem, zatraži posredovanje zrakoplovstva NATO saveza. Zatražio je također da NATO dosljedno ispunjava odluku o zabrani svih neautoriziranih letova u zračnom prostoru Bosne i Hercegovine. Prema tvrdnjama ovdašnjih bosanskih diplomata, Srbi ponovno masovno upotrebljavaju vojno zrakoplovstvo. Treći zahtjev koji je bosanska diplomacija danas postavila u Vijeću sigurnosti jeste da UNPROFOR zaustavi sve pošiljke nafte koje dolaze iz Srbije na područje krajine u Hrvatskoj pod maskom humanitarne pomoći. Naime, spomenute su pošiljke goriva Srbima omogućile sadašnju ofenzivu na području Bihaća. Već na početku današnjeg zasjedanja Vijeća sigurnosti, koje teče iza zatvorenih vrata, rasplamsala se polemika između Amerikanaca, koji su za akciju NATO-a, i Rusa, kojoj se uz potporu nekih europskih država odlučno protive. Vijeće će sigurnosti stoga i danas teško prihvatiti bilo kakvu važniju